Svetoivanjski dani u Svetom Ivanu Zeleni donijeli su sa sobom bogat program i ove godine, kao znak zahvale svima onima koji svakodnevno doprinose razvoju grada. Gradonačelnik Hrvoje Koščec izdvojio je nekoliko detalja sa zadnje svečanosti. Dan grada je najbolja prilika da se zahvalimo svim onim pojedincima i građanima koji su značajno doprinijeli razvoju našeg grada. Evo, ovom prilikom dodijelit ćemo 5 godišnjih nagrada i 1 nagradu za životno djelo. Sami dan grada, ajmo reći, obilježavamo ne samo danas, obilježavamo 2-3 tjedna. Počelo je sa danima smijeha, ovdje u Pučkom otvorenom učilištu. Nastavili smo sa raznim događanjima, plesom, pjesmom. Evo, danas dosta naših udruga organizira svoja događanja od oldtimera, zatim ručak na ribnjaku, danas je županijska smotra folklora. Tako evo, bogatstvo događanja zabavnog, kulturnog i sportskog programa. Svečana sjednica održana u čast grada nije tradicionalna, već novost u Svetoivanjskom kraju. A sada bi se po najavama gradonačelnika trebala održavati svake godine. Mi smo praktički odlučili prije korone da ćemo krenuti sa ovakvom službenom dodjelom, međutim radi korone nisu bila dozvoljena niti okupljanja. Sjednice gradskog vijeća su bile samo, ajmo reći, zatvorenog tipa, ali evo, od ponovnim otvaranjem donijeli smo odluku da od ove godine pa i nadalje svake godine održavamo svečanu sjednicu i dodjeljujemo nagrade zaslužnim pojedincima i tvrtkama u našem gradu. I zaista Sveti Ivan Zelena ima što zaslaviti, jer je iza njih najbolja investicijska godina u povijesti grada, godina gospodarskog rasta i najniže stope nezaposlenosti. Prošla godina je zaista bila obilježena velikim projektima i puno njih. S jedne strane mogu spomenuti taj regionalni vodoopskrbni sustav koji je sad ušao u 3. zadnju godinu ovoga provođenja. Uredili smo prostor ispred osnovne škole Dragutina Domjanića i osigurali sigurne koridore za djecu. Nadogradili smo vatrogasni centar, sagradili smo Zelinski multifunkcionalni centar u suradnji s Crvenim križom. Udruga Srce sagradila je objekat za organizirano stanovanje osoba sa invaliditetom. Izgradili smo 2 nogostupa, znači zaista široki spektar aktivnosti i značajne investicije. Nova infrastruktura ima punu podršku Zagrebačke županije, ali ona ima planove unaprijediti i obrazovanje, otkriva vijećnica Županijske skupštine i izaslanica župana Brankica Benc. Kao izaslanica župana Zagrebačke županije ovdje na danu grada Svetog Ivana Zeline, evo, istaknut ću projekte koje županija realizira ovdje u gradu u Svetu Ivanu Zeleni, kao i naravno na cijelom području Zagrebačke županije. Ovdje se također dosta planira ulagati u obrazovanje, za što Zagrebačka županija i općenito puno ulaže da bi obrazovanje bilo što kvalitetnije. To su planovi, odnosno projekti prijavljeni za energetske obnove škole, osnovne škole i srednje škole ovdje u Svetom Ivanu Zeleni, a također priprema se i dokumentacija, projektna dokumentacija za prijavu na nacionalni plan oporavka i otpornosti. Županija tako ulaže sav trud i rad za unaprijeđenje svojih gradova. Izaslanica Benc izdvojila je komunalnu i sportsku infrastrukturu, ali i otkrila kako podržavaju i poduzetnike i poljoprivrednike. Također ovdje mogu istaknuti da županija svake godine realizira i ostale projekte na svojem području, tako na primjer za mene kao načelnicu su važni projekti za gradovi i općine, odnosno sredstva koje izravno dodjeljuje gradovima i općinama za gradnju komunalne infrastrukture, za gradnju sportske infrastrukture. Također županija daje znatna sredstva za poduzetnike i obrtnike te udruge, a tako je isto dodijelila i dosta sredstava za poduzetnike, poljoprivrednike, udruge i ovdje na području grada Svetog Ivana Zeline. Svetoivanjski dani održavaju se tradicionalno u mjesecu lipnju, u vrijeme blagdana Svetog Ivana Krstitelja, zaštitnika Svetog Ivana Zeline, čiji se dan slavi 24. lipnja kada se obilježava i sam dan grada. Ove godine dostojno je proslavljen, a idućega iščekujemo s još ljepšim uređenjem i realiziranim planovima.